Izgradit ćemo stanove za javni najam i to ćemo financirati među ostalim i oporezivanjem ekstra profita banaka i trgovačkih lanaca. Oporezivanje ekstra profita banaka i trgovačkih lanaca je isto tako nešto što je anatema bila jako dugo vremena, međutim jasno je i sve više se stvara konsenzus da je to potrebno napraviti, a s druge strane jasno je isto tako da su sve dosadašnje HDZ-ove politike oko stambene politike koje zapravo i nema, a svodilo se na APN-ovo subvencioniranje kredita za kupnju stanova, koje je, by the way, bilo nedostupno većini mladih koji uopće ne mogu ni imati uvjete za dizanje kredita, je dovelo do situacije da mnoge naše mlade obitelji u Hrvatskoj ne mogu se priuštiti da riješe svoje stambeno pitanje, a posebice da nađu kvalitetne i sigurne i uopće prihvatljive cjenovno stanove za najam. U Zagrebu, unatoč tome što nemamo instrumente da oporezujemo ekstra profit banaka i trgovačkih lanaca, kroz financijsku stabilizaciju i sve ono što smo, gdje smo vraćali dugove od prethodne vlasti, uspjeli smo naći novca za pokretanje gradnje novih javnih stanova za najam. U Podbrežju to je investicija od gotovo 40 milijuna eura i to je nešto što ćemo itekako raditi na nacionalnoj razini. A podsjetit ću da APN-ove subvencije ne samo da nisu bile dostupne mnogim mladima, nego su dovele i do povećanja cijene stanova. Znači, ne prave su medveđu uslugu svim mladim građanima Republike Hrvatske, a to je potvrdila i Hrvatska narodna banka. To nije samo naše mišljenje, nego i mišljenje Hrvatske narodne banke.